Hrvatski nogometni savez kontinuirano je aktivan po pitanju problematike vezano uz epidemiju koronavirusa, te poštuje sve odluke Stožera za civilnu zaštitu Republike Hrvatske. Upravo su u izradi opcije, odnosno termini nastavka nogometnih natjecanja, te je po toj temi upućen dopis Središnjem državnom uredu za sport. Dobro, ovo je po prvi puta u povijesti, ali ono što ja mogu reći, naravno da mi iz Hrvatskog nogometnog saveza svakodnevno imamo sastanke, pratimo situaciju i donosimo adekvatne odluke shodno trenutnoj situaciji kada je u pitanju koronavirusa. Izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza dao je naputak Komisiji za natjecanje kako bi izradili prijedlog sustava natjecanja u sezoni 2021/2022. Taj sustav mora se prema pravilniku i sukladno odredbama Zakona o sportu godinu dana ranije prihvatiti. Tako je prijedlog da se oforme tri treće lige u kojima bi bilo od 10 do 12 klubova, te bi se u završnoj fazi igrao play-off i play-out. Kad smo proslijedili to prema na terenu, onda imamo i različite odgovore. Za tri treće lige je primjerice i Dalmatinska regija, isto tako i Riječko Istarska i Zagrebačka, dok sjeverna regija je tu nekako, ona je za status quo. Kad je u pitanju Slavonija i Baranja, ovi klubovi koji su moćni, koji su, da tako kažem, locirani u gradskim središtima i tako dalje, oni su isto tako za tri treće lige. To je sve po planu, međutim ova situacija s koronavirusom i epidemijom stvara veliki problem iz razloga što se ne zna na koji će način i hoće li se uopće završiti ova sezona. Bez obzira koja odluka oko ovogodišnjeg prvenstva bude donesena, ona neće remetiti odluku oko novog sustava natjecanja trećih liga koja stupa na snagu u sezoni 2021/2022. Ta treća liga bi bila opet liga, ako dođe do promjene sustava natjecanja, na potezu 5 županija sjevera i naše 4 županije. Odnos klubova, to bi bio 6-6 ili 7-5 u korist Slavonije, sve zavisi kako će izgledati, da tako kažem, i tablice, i klubovi, i sve ono što čini sustav natjecanja na kraju ove sljedeće natjecateljske godine. Vrlo važan segment su i mladi nogometaši, a za njih je u Slavoniji i Baranji zadužen Petar Krpan, koji obilazi sve županijske saveze i prati razvoj mladih igrača. Na taj način je često i gost u Nogometnom savezu Brodsko-posavske županije. Reću domaći savez zato što sam bio prije godinu dana, nek sam stupio na ovu funkciju, bio sam instruktor središta Osijek, imao sam odličnu komunikaciju sa, ajmo reći, mojim domaćim savezom Brodsko-posavskim, tako i sa Požeškim i Vukovarsko-srijemskim i Osječkim, odakle sam iz Osijeka, tako da sve peti ovo što je predsjednik županijskog saveza prezentirao, ovaj rad sa mladeži, ove lige, bio sam dio toga, nastavljam to pratiti, predselekcije, selekcije, sve nastavljam pratiti, gledam, u toku sam, tako da jako, jako pozitivno. Osim dječaka, velika pozornost posvećuje se i djevojčicama te djevojkama u ženskom nogometu. Tako se od jeseni kreće s ligom za nogometašice uzrasta do 15 i 17 godina. Jedna velika je novo što na jesen organiziramo i nacionalnu ligu za djevojčice u 15 i u 17, gdje ima isto klub iz Broda je Viktorija, tako da i ulažemo puno i u ženski nogomet, što je vidljivo po ovome sad što će biti na jesen, tako da gdje ćemo mi financirati i troškove putovanja i troškove smještaja i troškove sudaca, samo da dignemo još, ajmo reći, na viši nivo ženski nogomet. Mnogobrojni nogometni klubovi u Hrvatskoj koji se natječu u svim ligama od najvišeg ranga pa do županijskih očekuju odluku saveza što će biti s ovom sezonom. Naravno da i savez čeka kako će se razvijati situacija s epidemijom, pa će tek onda donijeti odluke hoće li se uopće nastaviti ovogodišnja prvenstva ili će doći do prekida.